Može samo malo tiše, ovaj, snimam ovdje. Alo, snima se. Alo, meštre. Lijep vam pozdrav, dobrodošli u zakucavanje. Lijep vam pozdrav. Mi novinari čudna smo sorta. Svako toliko osjetimo da nema dovoljno bombastičnih događaja u Hrvatskoj, pa za razbuđivanje donesemo neku temu o kojoj dva voditelja u studiju zabrinuto klimaju glavom. Zatim vam javimo da smo napravili ekskluzivno istraživanje, ali mi u zakucavanju, nažalost, nemamo stručnog analitičara koji bi preljevao iz šupljeg u prazno i tipkao po plazmama kao da su touch screen. No zato o svom ekskluzivnom istraživanju donosimo više u prilogu naših novinara, mene i njega. Usput, istraživanje je ekskluzivno iz jednostavnog razloga. Nikoga drugog nije briga za košarku u Hrvatskoj. S obzirom na to da su se prošlog tjedna po cijeloj Europi igrale završnice kupova, nisu se igrala redovita kola u ABA ligi i A1 ligi za muškarce. A tu stanku odlučili smo iskoristiti da na nereprezentativnom uzorku ispitamo nekoliko slučajnih prolaznika znaju li išta o hrvatskoj košarci. Sve smo to napravili ispred ove dvorane, u koju se prošlog tjedna naguralo oko 4.500 znatiželjnika na finalu Kupa Krešimira Ćosića. Ispitanici su morali odgovoriti na 4 jednostavna pitanja. Koji je vodeći klub u A1 ligi? Koji je trenutačno najbolji hrvatski klub u ABA ligi? Koji je klub osvojio Kup Krešimira Ćosića? Kad ste posljednji put bili na košarkaškoj utakmici i tko je kapetan hrvatske reprezentacije? To je 5 pitanja. Šta? To je 5 pitanja sve skupa. O čemu ti? Rekao si da moraju odgovoriti na 4 pitanja, a to ih je 5. A1 liga, ABA liga, kad su oni pobili na utakmici, ko osvojio kup, ko je kapetan. Aha. Okay. Pa nije okej, okay. Daj ponovo. Ispitanici su morali odgovoriti na 5 jednostavnih pitanja. Koji je vodeći klub u A1 ligi, trenutačno najbolji u ABA ligi, tko je osvojio kup, kad ste bili na utakmici, tko je kapetan? Odgovori su bili zabrinjavajući. Nisam ti tu na dobrom terenu. Nemoj onda. Ko vodi u A1, to je Hrvatska, ovoga, jo, ne znam. Slabo pratim košarku. Jako sam, ne znam, baš ništa. U domaćem prvenstvu nisam pratio. CD Itan. Ko vodi? Ko je prvi na ljefu? CD Itan. Ko vodi? Da. Aha, to je u aktualnostima. CD Itan valjda, ili? Ne. Ne znam, ja sam iz Garde kad se Cibona gledala, tako da, ko je sad, nemam pojma, ali? Ne znam. Ili Cibona ili CD Vita, mislim da je. Ko vodi? Možda Zagreb? Košarkaš, nemam pojma. Pa, sad baš ne pratim nešto posebno košarko, pretpostavljam, ili Cibona ili CD Vita, ne? Pa, Cibona je uvijek bila najbolja i bit će. Ja mislim CD Vita. Cibona, jel? Po meni, mislim, za mene je prvi klub Cibona ovdje iza, ali CD Vita. Pa ja mislim da je to Celje. CD Vita. Široki. Neko od ova dva, najvratnije CD Vita ponovno, ali nemam pojma. CD Vita trenutno. Ne znam, je li CD Vita ili Cibona, ne znam. Pa isto neka od ova dva kluba. Cibona je sve osvojila. Kruk Krešimira od Cibona neki dan. Ne znam. Cibona. Zadar. Cibona. Ove godine ili koje? Nemam pojma. Zadar. Cibona. Ne znam. Kup Krešimira Ćosića, to je sad ovo nedavno bilo. Cibona. Davno, još u Turkancu. Prošle godine finale protiv CD Vita, da. Prošle godine, da. Peto mjesec. Prije između 5 i 10 godina. Prije pol godine negdje.
davno još, ne sjećam se kad stvarno. Nisam dugo, možda kad sam bio manji, stvarno se ne sjećam. Prije 2-3 mjeseca. Na košarci? Cibona Široki. Kad je to bilo? Zadnji put, pa ne znam, prije 5 godina već. Prije 3-4, 5 godina, ako i tad. Nima jedno 10 godina sigurno. Davno, davno. Prije možda 2-3 tjedna. Joj, davno. Davno. Pa ima par godina, reći. 78. godine. Ne. Kapetan hrvatske košarke. Bio sam malo, ne znam. Ne, nije Vučić bio, ne znam, ne znam. Ne znam, ne znam, ne, ne znam, stvarno slabo znam košarci. Roko Lenjukić. Ne znam, stvarno. Ne znam. Aj. Kapetan. Kako ime? Ne. Ne znam ni to. Ne znam, nemam pojma, ne. Ne, ne znam. To ne bi znao. Kapetan, da ni možda Ukić kojim slučajem? Ne znam. Nemoće. Katastrofa. Ne znam. Pa neki mlađi vjerovatno sad već igrači, ne znam, znam dok su bili ovi stariji, sad ove nove baš ne poznam previše. Košarku pratio nikad nisam, ozbiljno, nikad baš ni igrao ni pratio, nemam pojma. Pitanje s najviše točnih odgovora bilo je ono o kupu, vjerojatno jer se o njemu najviše govorilo u posljednje vrijeme, ali do toga pojačanog interesa došlo je nakon incidenta Marka Tomasa i jednog navijača Cibone, te nakon javnih kritika na suđenje iz redova CDVite. HKS je objavio kazne, pa će Marko Tomas preskočiti 4 utakmice Lige za prvaka i usput uplatiti 20.000 kuna na račun Saveza. CDVita će platiti još 36.000, pa će HKS uknjižiti ukupno 56.000 kuna. Možda taj novac ulože u promociju domaćeg prvenstva i reprezentacije, pa da u našem idućem istraživanju barem polovica ispitanika zna da zbog koš razlike na ljestvici A1 Lige vodi Zagreb ispred Kvarnera, a Cibona i CDVita u njoj uopće ne sudjeluju sve do početka travnja. Nisam do Cibone. Dobar kus. Nikša Prkačin. Jorge Garbajosa. Što, je li loša? Sam kad se dignem ujutro. Marcelić, definitivno. Sjetit ću se, čekaj. Češ, ja sve mogu. Hodamo polako. Mišo Kovač, ali... Kako su A1 ligaši iskoristili prvenstvenu stanku zbog domaćeg kupa, kome je ona koristila ili odmogla, vidit ćemo ovog vikenda kad se igraju utakmice 14. kola. U subotu se igraju 4 utakmice u kojima bi svakako najzanimljivija trebala biti ona u Rijeci između Kvarnera i Đure Đakovića. U nedjelju će u Trnskom gostovati Alka. Sinjani koje vodi Damir Milačić, bivši igrač Zagreba, posljednji su put poraženi još u 6. kolu. Od tada su nanizali 7 pobjeda i 5 kola prije kraja s pravom se nadaju plasmanu u ligu za prvaka. Košarkašice su prošlog vikenda odrađivale 15. kolo u kojem je Novi Zagreb još jednom teško došao do pobjede protiv Medvešćaka. Doduše, ovog im puta nije trebao produžetak, ali za novu su pobjedu igračice Vladimira Ivankovića trebale raditi cijelu utakmicu. Kao da gledaju utakmice samo protiv nas i na to se posebno pale. Kad bi tako igrali protiv Đolija ili protiv Gospića, vjerojatno bi njihovi rezultati u tim momentima bili bolji. Euroliga, u čijem su premijernom izdanju djevojke iz Trnskog ostvarile jednu pobjedu, donijela je jake utakmice koje bi u nastavku sezone trebale rezultirati i prvim trofejem. Najvažnija stvar je da se rekuperamo što je prije. Imamo sad kup protiv Omiša. Mislim da ćemo do polufinala kupa, ja vjerujem da ćemo proći Omiš, da ćemo do polufinala kupa biti u formi koja će nam garantirati borbu za trofej i to ono, do kraja. Medvešćak je kroz ovu utakmicu s Novim Zagrebom potvrdio kvalitetu, a do kraja ligaškog dijela ambicije nisu male.
ako se nastavi dakle u ovom smjeru da mi dobivamo sve i oni da zapravo da ne bude iznenađenja da oni izgube utakmicu protiv Novog Zagreba i Gospića, što je realno, onda bi ta utakmica zadnje kolo odlučivalo to. U tom slučaju mi morali pobijediti više od 5 razlike da bi mi bili treći i da bi ušli dakle na Final Four sa te pozicije. U ostalim i utakmicama 15. kola sve bilo prema očekivanjima. Nove su pobjede ostvarile košarkašice Gospića, Đolija, Zadra i Splita, dok i susret između Studenca i Fletera odgođen zbog prometne nesreće koju su imale košarkašice Omiša prilikom povratka iz Pule gdje su gostovale u 14. kolu. Na ljestvici nema promjena, vodeća četvorka daleko je odmakla ostatku lige, već od ranije je otpisan nagrad i nije skupio ni jednu pobjedu. Ovog će vikenda u akciji biti samo 8 ekipa. Igraju se četvrtfinalne utakmice Kupa Ružice Megle Rimac, nakon kojih ćemo saznati sudionike završnog turnira. Nastavljamo sa zanimljivostima iz Hrvatske. Prošlog tjedna Sandro Nicević košem u posljednjoj sekundi donio je Ciboni kup Krešimira Ćosića. Upravo zbog toga, ovog tjedna u zakucavanju odlučili smo predstaviti vam junaka posljednjeg u nizu trofeja u Ciboninim vitrinama. Ček, ovo isto je ekskluzivno. Može sad. Ja sam Sandro Nicević, ja sam dao koš za pobjedu u finalu Kupa Hrvatske protiv CDVite. Košarku sam izabrao kao vrlo mlad, sa 9 godina su me nagovorili da počnem trenirati košarku, iako to bi više bila kao nekakva dječja igra u sklopu škole. Bio sam najviše u razredu, cijeli moj razred je se bavio košarkom, pa su i mene nagovarali da dođem. Ja sam tu pomalo počeo učiti prve košarkaške korake. No, međutim, sa nekakvih 14 godina sam to malo ozbiljnije shvatio i vidio se u nekakvom košarkaškom svijetu i počeo ozbiljnije trenirati košarku i do dan danas sam ostao. U biti od svih tih koji su sa mnom krenuli, koji su me nagovarali da krenem u košarku, niko od njih nije napravio nikakvu karijeru u košarci, ostali su u nekakvim brodogradilištima, Uljanik i tako raditi. A izgledao sam ja bio najtvrdoglaviji. Bio je košarkaški klub Stoja u sklopu mog kvarta, u biti, gdje sam kao klinac počeo trenirati i to je bio moj prvi klub gdje sam naučio te prve košarkaške korake i osnove košarke. Igrom slučaja, trener moj otišao u vojsku i otišao sam iz Stoja u Gradine i tamo sam se zadržao do 18. godine. Tad sam bio član juniorske reprezentacije Hrvatske 94. i 95. kad smo igrali Europsko i svjetsko prvenstvo za juniore. Trener mi je bio Srećko Medvedec koji je inzistirao da ja dođem u Cibonu. Tad sam trebao, čak me je Vlado Vanjak htio dovesti u Zrinjevac, on je bio trener. Pa je tu nastalo malo nesporazuma oko Cibone i Zrinjevca, onda Cibona se tu izgleda više potrudila od Zrinjevca i dovela me u svoje redove. Jedan bivši igrač mi je jednom rekao da iz cijelog košarkaškog života sve što ćemo pamtiti na kraju karijere su samo prijatelji. A ni trofeji, ni pobjede, ni ništa neće ostati u glavama, samo prijatelji ostaju. Tako ja iz tog perioda, prvog perioda u Ciboni gdje sam proveo u Zagrebu 6 godina, od toga 4 u Ciboni, jedino što ostaje nekakve poznanstva, prijateljstva, tako da to je sve što pamtim. U to vrijeme smo se čak svi zajedno najviše družili, težili smo tome da nekako zajedno izlazimo van, da budemo, da stvaramo nekako zajedništvo čak i van terena. To smo, iako moja prva godina u Ciboni bio je nekakav nesrazmjer u godinama među nama igračima i nije to bio toliko slučaj, ali u kasnim godinama smo pokušavali na neki način stvarati tu klapu i van terena.
Cibona je u to vrijeme uvijek težila visokim ciljevima. Bez te nekakve težnje mislim da se ciljevi ne mogu ni ostvariti. I imali smo u to vrijeme smo imali na neki način i sreće, jer svi hrvatski igrači koji god se je htio probiti na nekakvo, ajmo reći, europsko tržište, morali su na neki način proći kroz Cibonu, jer ipak je bila perjanica i tad je u Euroligi bila zvučno ime Cibona kao klub. Kad sam ja došao u Cibonu, ja sam bio potencijal. Sad se oni nalaze u toj mojoj ulozi gdje sam ja nekad bio. Mislim da je dugi put. To je jedina stvar koju svi ti dečki talentirani moraju shvatiti, da je dug put, znači od samog potencijala do vrhunskog igrača, jer to ne ide preko noći, to ne ide nakon godinu dana, to se stvara kroz neko vremensko razdoblje i najgora stvar, to se dokazuje kroz duže vremensko razdoblje. I nadam se da im mogu pomoć jedino na način da im ukažem na to da imaju strpljenje, da ako budu pravilno radili, da će sve doći na svoje. Bilo je dosta utakmica gdje sam dao posljednji koš za pobjedu, ali nikad mi se nije desilo u finale da zabijem pobjednički koš. Ovo je ipak posebna situacija, tek sam došao nakon tri treninga s ekipom, uspjeli smo osvojiti kup, još ja sam postigao zadnji pobjednički koš, to je stvarno, ajmo reći, vrhunac karijere jednog igrača može biti. E, a kad je prošla lopta kroz mrežicu, pogledao sam na semafor i vidio 60 do kraja utakmice. Uhvatila me panika jer mi je prošla kroz glavu utakmica Cibona Partizan u finalu ABA lige, kad je Partizan u 60 zabio onaj pobjednički koš sa cijelog terena, i kad je Cibona izgubila zbog tog koša utakmicu. I odmah sam se ohladio i pokušavao naći igrača najbližeg da jednostavno spriječimo tu, da se ne bi dogodilo takva jedna situacija. S mojom inozemnom karijerom mogu reći da sam donekle zadovoljan. Mislim da je moglo tu i dosta bolje i trebalo je, ali šta je tu je, nećemo gledati u prošlost. Sretan sam što sam prošao sve te zemlje koje sam prošao, od Francuske, biti Slovenija prvo, čak Francuska, Grčka, Španija, Turska, Italija. Ostavio sam zapaženu ulogu u svim tim klubovima gdje sam igrao, ali ne možemo se okretati povijesti i mijenjati povijest. Prihvaćamo kako je i učimo iz nje. Tako da ostale su velike uspomena, prijateljstva iz tih perioda. Tako da to je ono što mi ostaje za uvijek. Najbolji period, u biti najbolja godina moje karijere je definitivno u Unikahi iz Malage, gdje smo osvojili prvenstvo, imali smo ekipu vrhunsku i ostala su nekako u najboljem sjećanju taj period. Olimpijske igre u Pekingu 2008. definitivno su bile vrhunac moje karijere i stvarno naći se u olimpijskom selu sa najboljim sportašima svijeta je i biti dio toga, ne samo biti među njima, nego biti dio toga i pisati povijest, mislim da je velika stvar u sportašovoj karijeri. Pa očito ne mogu ništa mijenjati, tako da ne bi mijenjao, ali možda sad kad sagledam nekakve odluke koje sam donio, možda bih zrelije donio i bile bi puno, možda bi se malo razlikovale, ali sve u svemu, definitivno moram biti zadovoljan svojim karijerom, jer kao što sam prije rekao, ne mogu, povijest se ne može mijenjati. Pokušavamo učiti iz nje i da u budućnosti ne pravimo greške koje smo pravili. Karakterno su mi od uvijek spočitavali tu moju, na neki način, fin odgoj, koji mnogi kažu da me sputava u nekakvom većem rezultatu u mojoj karijeri. Ali opet, kad sagledam u globalu sve, znači kad stavim na nekakvu vagu, uspjeh u karijeri, kroz nekakvu
možda malo veću aroganciju ili ovo što sam ja sad postigao, gdje imam i poznanstva i prijateljstva i sve kroz tu karijeru što sam postigao, opet dolazimo na nekakav kompromis gdje odlučujemo se za jedno ili za drugo. Znači, meni ovo odgovara, tako da ostao sam tu gdje sam i s takvim karakterom. Nemam neki plan kad bi prestao igrati. Jer planirao sam već prestati, no međutim, kako mi sezona završi, dođem kući u Pulu, nakon 15 dana odmora, probudim se i fali mi trening. I onda počnem trenirati, počnem trčati, idem u teretanu, odem, igramo košarku, sve. I onda nakon 10 dana fali mi natjecateljski dio. Jednostavno osjećam da želim još tog natjecanja, tako da kad ću završiti, ne znam. S obzirom da sam puno toga naučio u karijeri i mislim da imam puno toga za pokazati i prenijeti igračima, mislim da nekako želja mi je i realni cilj da ostanem u košarci u nekakvom trenerskom dijelu. Jer sve što se tiče parketa i rada na parketu me privlači još i u tom nekakvom učiteljskom dijelu. Ja sam Sandro Nicović i ja sam dao koš za pobjedu u finalu Kupa Hrvatske protiv CD-Vite. Naravno. Možda prije 3 godine. Sretan Radović. Ne. Ne. Majda je 7.25 dobacio je. Pick and pop. Čovjek. Podbacivanje. Iz zlatnih snova te budim ko sam ja. Kvarner. Ili je? Vladan Zulović. Ne bih znao. Nogomet. Čekaj da razmislim. Uf. CJ Volas. Dome roda hrvatskog. Alen Vitasović. Ima ono prvi njegov hit, ja ne moram više tako, ja ne moram bez nje. Ja sam bolan, ja sam munje, nek me uzme vrako, ne. A sam mi reći mala reći, čas i stila ne znam. Ja sam vajka tvoja bila, ja te svaku noć pe. Sanja, a ja te svaku noć, Sanja. U odjavi ekskluzivno samo za zakucavanje, najbolji hrvatski košarkaški novinar u izboru Kupa Dražena Petrovića odjavit će 41. epizodu zakucavanja. Igore, uistinu sam počašćen. Mogao si i ti, stvarno, ne znam što bih rekao. Gotovo je zakucavanje. Vidimo se sljedećeg petka.